Ljetni nokturno. Plav je suton pao našim krajem, gore zvijezde, vrane nekud bježe. Plaho dišu bašćom ruže svježe, za sunčanim plaču sjajem. A s dalekih uzoranih njiva bliži noć se brzo poput sjene. Mriju ruže, lišće koda vene pod pokrovom plašta siva. Hiti noć, a dolje na bunaru mek se šapa dviju duša čuje i sve tiše, tiše biva. Sinu mjesec, noćno me u čaru brda, stabla, vode šapću, bruje. Noćas nam se slatko sniva.